Dragi naši, dobrodošli na YouTube kanal. Danas vam govorimo o svetom Rajmundu Peljaforskom, svećeniku i suosnivaču Mercedarijevaca. Njegov blagdan se slavi 7. siječnja. Odnosno, spomendan mu se slavi 7. siječnja. Rodio se kao sin plemičke obitelji de Peñaforte oko godine 1175. u blizini katalonske prijestolnice Barcelone. Primio je odličan odgoj i tako se spremao za svoje životno poslanje. U snažan značaj resila ga je i duboka pobožnost, ozbiljno nastojanje oko kreposti i velika učenost. Već s 20 godina postaje profesor na sveučilištu u Barceloni. U 30. godini odlazi na slavno sveučilište u Bolonju da se usavrši u pravnim znanostima. Postao je odličan pravnik i moralist. Po zapovjedi samoga pape Grgora IX. Izdao je zbirku dekreta iz crkvenog prava, a najpoznatije mu je djelo Summa Cassum o pravilnom i plodonosnom opsluživanju sakramenta pokore, kojim je postao velikim promicateljem prakse osobne ispovjedi. Zbirka dekreta bila je tako savršena da je poslužila kao uzor čak i u našem stoljeću kad se izrađivao novi crkveni zakonik Codex Irius Canonici godine 1219. Odazivajući se pozivu biskupa Berengera, vratio se u Barcelonu. Tu je postao svećenik, kanonik, pa čak i generalni vikar. Otvorila mu se sjajna crkvena karijera, ali on joj je presjekao put pridruživši se novoosnovanom dominikanskom redu i prigrlivši redovničko siromaštvo, poniznost i poslušnost. Želio je Isusa slijediti iz bližega i zato je prihvatio njegove evanđelske savjete. Bio je tada već u zreloj dobi od 47 godina. Izišao je na glas kao sjajan propovjednik, pa ga je papa Grgur IX. Godine 1223. pozvao u Rim i tu je postao njegov ispovjednik i savjetnik. Sada su mu se vrata prema crkvenoj karijeri još više otvorila, jer mu je godine 1235. bila ponuđena nadbiskupska čast u španjolskom gradu Tarragoni, ali on ju je iz poniznosti i skromnosti odbio i vratio se u svoj dominikanski samostan. No, još nije došlo vrijeme mirovanja, jer se Rajmund uz neprestano usavršavanje u Kristovu duhu posvetio i dobru bližnjega. Sa svetim Petrom Nolaskom osnovao je red za otkup kršćanskih robova, za obraćanje Židova i Maura osnivao je u Španjolskoj posebne škole u kojima su bili poučavani u kršćanskoj vjeri. Na taj je način tisuće pridobio za Krista. Jedno vrijeme vodio je službu vrhovnog poglavara u svome redu. I tako je njegov dugi život doživio je 100 godina. U svakom pogledu plodan dobrim djelima. Godine 1601. Crkva mu je podijelila najvišu čast kad ga je proglasila svetim. Time je na najsvećaniji način priznala njegove vrline i njegovo neumorno zalaganje za izgradnju Božjega kraljevstva. Evo, dragi moji, to bi bilo to za ovaj video, ali još jedna mala sitnica. Želim
čestitati Božić našim prijateljima iz Srbije koji nas prate. Mir Božji, Hristos se rodi.